Pa gledajte, meni što se tiče, ja sam zadnji put ušao preferencijski, tako da mi ćemo se dogovoriti sljedeći tjedan oko tog dijela. Dakle, ono što mi očekujemo, što smo rekli kao stranka, očekujemo da ponovimo iste rezultate kao što su bili i zadnji put. Dakle, HSLS-u jako važno da imamo svoj klub u Hrvatskom saboru. Mi smo to do sad imali sa nezavisnim zastupnikom Bilekom, koji je isto, rekao bih, jedan liberal. Tako da, iako je na manjinskoj listi, ali Vladimir je uvijek bio u liberalnim strankama, tako da mi, evo, smo s njim načinom dogovorili koliko HSLS ostavlja ovaj rezultat o kojem vam govorim, onda ćemo i dalje imati svoj klub zastupnika u Hrvatskom saboru i to je naš strateški cilj, prvi strateški cilj. Drugi strateški cilj nam je, naravno, da nam to bude mehanizam da konkretnih pet politika, kao što smo to napravili zadnji put, dakle tih konkretnih pet politika, reforma Hrvatske gospodarske komore, da transparentnost uđe u zakon, ukidanje prireza, ukidanje parafiskalnih nameta, dakle sve su to stvari koje smo mi zajedno s našim partnerima realizirali i koje su konkretno liberalne politike. Mi očekujemo sljedećih novih pet, primjerice jedna od njih je da ćemo inzistirati da se prag ulaska u poreznu obvezu, dakle PDV-a, podigne sa 300.000 kuna na 50.000 eura. Dakle, to je naš jedan, recimo, jedna od stvari s kojima mislimo da bismo dodatno ojačali gospodarstvo, pogotovo malo i srednje poduzetništvo na kojem Hrvatska se praktički i temelji. Dakle, dva strateška cilja. Prvi strateški cilj je ostvariti parlamentarni status i klub u Hrvatskom saboru, to smo rekli premijeru da nam je to važno. S druge strane, imamo i ovih 4-5 konkretnih politika, recimo geotermalna energija. Mi smatramo da Hrvatska ima potencijal za preko 200 bušotina kojima možemo grijati cijeli sjever zemlje i cijeli kontinent. To ima Mađarska, Hrvatska ima duplo bolji potencijal u tome. Nažalost, on je sve ove godine neiskorišten. Bjelovar, evo konkretno, danas smo pronašli toplu vodu, mogu to tako reći, danas ćemo to i predstaviti, preko 80 stupnjeva temperature s kojima planiramo napraviti još dvije takve bušotine i grijati grad. Dakle, bili bismo prvi hrvatski grad koji se grije na obnovljivi izvor energije, konkretno na toplu vodu. Moja nekakva vizija, moja želja je da to svi gradovi na sjeveru Hrvatske čine i onda će Hrvatska biti i energetski puno boljem položaju nego što to primjerice danas, a imat ćemo čistu obnovljivu energiju.